Dobrodošli na naš novi servis Gledaj Hayat. Sada sve Hayat kanale možete gledati uživo, bilo kad i bilo gdje, na mobitelu, tabletu i računaru, putem Hayat aplikacije ili na portalu hayat.ba. Lijepi osjećaj, vrati se kući, mislim da ćemo pobijediti slobodu i bilo bi lijepo da pobijedimo. Što misliš, koliko znači upravo ovim mladim igračima što si ti tu? Pa možda tu da nekim iskustvom nadoknadim, da im pomognem isto u realizaciji, da se družimo, to je najvažnije.